nekada stup obrane u igrački, danas stup u izbor, na izborničkoj klupi Hrvatske nogometne reprezentacije, Josip Đo Šimunić. Nisi više ovoga na terenu, ali si u neposrednoj blizini. Kakav je osjećaj sada? Pa eto, malo je drukčije nego jedina stvar što mislim što se promijenilo je da nemaš baš neki utjecaj, znači ako si na terenu možeš uvijek imati neki utjecaj na igru. Međutim, druga je uloga, jako, jako zanimljiv posao i jako mi je drago da imam takvu priliku sa izbornikom, sa stožerima da imam priliku biti uz reprezentaciju. Jako, jako mi je drago. Jednim pitanjem bi se htio vratiti malo na Francusku. Svi su rekli mogli smo bolje, no međutim teško je pričati s ljudima koji nisu to doživjeli, koji nikad nisu sudjelovali na takvom natjecanju. Ti si taj. Sad kad bi kao trener vratio malo vrijeme unazad, jesmo li mogli bolje? Mislim, jes, može se uvijek bolje. Međutim, ja to pokušavam gledati neutralno, sa distanciju. Ja mislim da smo prošli Portugal i nismo prošli iz četvrte finale u pola, rekli bi mogli smo bolje. Da smo prošli do pola finale i u finalu, da smo izgledali, rekli bi opet mogli smo bolje. Može se uvijek bolje. Međutim, ja sam zaključio da je najbolje, najbitnije u nogomet da su svi dali sve od sebe. Nakon Francuske već je krenuo novi kvalifikacijski ciklus, Rusija, prva utakmica protiv Turaka, stari znanaca, nije baš prošla očekivano. Nećemo se baš prošetati grupom prije Rusije? Pa nije, mislim da Hrvatska nikad nije ni prošetala u sve velike nacije, bar od kad sam ja bio reprezentaciju. Međutim, kad se gleda općenito sve ukupno, osim prvih 10-15 minuta te utakmice, mi smo imali sve pod kontrolom. Najteže je igrati bez publike, to je jako, jako teško. To nije alibi, ali je na kraju najbitnije u nogometu imati dobru utakmicu i bodove osvojiti. I to u ovom prvu utakmicu nismo napravili, ali 100% sam siguran da će biti to sve kako treba. Gdje vidiš najveću snagu Hrvatske, ne samo u ovom kvalifikacijskom ciklusu, nego i u budući? Pa mi imamo prave igrače. Naša najveća prednost je imamo prave igrače. Onda se to treba preuključiti. Najbitnija stvar između imati uspjeha i neuspjeha je stožerni igrače. To su momci ko su ne samo pravi igrače, nego su jako, jako pozitivne osobe, ne trebamo se ništa bojati, bit ćemo dugo, dugo godina u prvi 5-10 momčada na svijetu. Veliki si domoljub, voliš sve hrvatske klubove, ali Dinamo je tvoj klub. Kako si ga vidio sad u zadnje vrijeme, pogotovo nastup u Ligi prvaka? Pa eto, bilo je, mislim da prvo moram reći, moje mišljenje je da su jedan veliki posao napravili što su ušli u Liga prvaka. Za mene Cico Krajničar i meni bio trener 2 godine, odličan, fantastičan posao napravio. On je veliki trener i ima velike zasluge isto kao svi drugi i u klubu i igrači što su ušli u Liga prvaka. Još je prevelika razlika između naše Hrvatske HNL nacionalne i Europske lige. Ali imamo puno mlade igrače, Dinamo nije imao baš puno vremena ni neke pojačanje napraviti. Međutim, vjerujem da ipak Dinamo može minimum jednu utakmicu dobiti od ove sljedeće 5. Nekako mi se čini da bi ove sezone prvenstvo moglo biti interesantno. Evo, trenutno je Rijeka vodeća, Hajduk je uvijek Hajduk. Osijek se nevjerojatno diže sa Zekićem. Tvoj komentar? Gledao sam baš utakmicu u prošlu Dinamo protiv Osijek. Osijek jako, jako dobro igra, vidi se rukopisa trenera, znači da liga i kvalitet ide na bolje i to samo može biti dobro ne samo za Dinamo, nego za svi momčadi u Hrvatskoj. U trenerskoj školi kako napreduješ? Ide dobro, evo za 10 dana imam početku A licenc, natjecanje za A licencu, kao što sam rekao malo prije, jako, jako zanimljivo. Na početku je bilo malo teže, zašto 20 godina nisam bio u školu. Je lakše igrati ili učiti? Puno, puno lakše igrati, ja. Ko ti je od trenera neki uzor u kojem pravcu bih htio ići? U smjeru Diego Simeone, Jose Mourinho, takve tipove trener, ima veliki... I Ancelotti, to su velike stručnjaci. Imamo mi velike stručnjaci,
eto, volim takav nogomet. Joe je uvijek bio iskren. Nadam se da je politika ostala iza tebe. Tvoj novi film, dokumentarac o tebi u režiji Jakova Sedlara. Kako ti se svidio? Aha, pa dobro, bilo je okej. To je samo eto, da ljudi ko ne znaju ko sam, da dobiju male neke ideje odakle sam, ko sam. Imao si potrebu to? Imao sam potrebu. To ima i druge razloge zašto. To ćemo i eventualno ja ću mi sve reći zašto, šta i kako. Međutim, ima još te neke stvari što još treba se završiti, još nije završilo, ali kad bude završeno, bit će svi obavijesni. Joe, želimo ti puno sreće u karijeri, da napreduješ kao trener i vidimo se onda u Rusiji, ako ništa drugo. Ako Bog da, hvala lijepo i vidimo se. Hvala.